Kup, prva pa druga liga, sve u samo tjedan dana. Posljednji dio Osječko-Dinamovske trilogije odigran je u nedjelju poslijepodne u Gradskome vrtu, gdje su se sučelile druge momčadi iz zagrebačkih modrih i osječkih bijeloplavih. Domaći trener Ronald Grnja imao je problema s ozljedama i kartonima, pa mu nije bilo lako složiti momčad, ali što tek reći za mlade Dinamovce koji su zbog igre na tri fronte u Osijeku nastupili u miješanom sastavu, što se bez dvojbe odrazilo i na nastup modrih u ovoj utakmici. A on je bio daleko od ozbiljne razine. Osijek je od početka dominirao, napadao i vrebao pogreške gostiju, koji se nisu najbolje snašli pod uvodnim pritiskom. Prvi udarac prema okviru i jest završio na okviru. Autor je bio Marko Duganđić na isteku prvih 20 minuta igre. Duganđić je uskoro morao izaći zbog ozljede, a ulaskom Nadreja Dage pokušaj Osječana postaju sve konkretniji. U 37. minuti dobru akciju odradili su Dago i Josip Špoljarić, ali Lovro Juric na vratima Dinama spriječio je Milu Todorova da ju okruni pogotkom. Zatim opet Todorov nakon proigravanja Špoljarića, bilo je blizu. A još je bliže završni udarac prvog poluvremena, iz teškog kuta Špoljarić je uspio naciljati vratnicu. Morali su Osječani ipak pričekati drugo poluvrijeme da bi naplatili bolju igru, no onda su u razmaku manjem od 4 minute odradili velik dio posla. U 50. plavi rade ono što se ne smije, ostavljaju prostora za udarac Josipu Špoljariću. Najboljem strijelcu Osječke druge momčadi ovo je 13. pogodak sezone. U 54. Petar Mikulić predaje loptu u noge najmlađem na travnjaku, 18-godišnjem Tomislavu Bliznacu, što u nastavku koristi Mile Todorov za lagodnih 2-0. Dinamo 2 ni prije ni poslije toga nije uopće bio u prilici ozbiljnije zapucati prema vratima, što govori sasvim dovoljno o njihovim izgledima. Osijek je imao još nekoliko lijepih prigoda, poput ove lopte Luke Marina prema Špoljariću, a na isteku 90. minute i Dago je propustio dobru priliku za pogodak. U sudačkoj nadoknadi igrač iz obale Bjelokosti ipak je bio prisebniji, pa lijepo naciljao za potvrdu uvjerljive pobjede druge momčadi Osijeka. Gradski je vrt nakon ovoga kola ostao jedina neosvojena utvrda druge HNL, a Osijek 2 s 9 pobjeda i 2 remija najbolji domaćin u domaćinski raspoloženom društvu drugoligaša. Mislim da je bilo vrlo kvalitetno, da smo kontrolirali od prve minute igru i razvoj situacije na terenu, te smo već u prvom poluvremenu imali određeni broj situacija za postići gol, nismo uspjeli, ostali smo mirni, dosljedni i uspjeli smo u drugom dijelu materializirati bolju igru. Neiskustvo mladih igrača koji jednostavno danas neki po prvi put igraju ovu utakmicu u drugoj HNL i ima je tu junior i dva, ali sve u svemu za Osijek je zasluženo da nas je pobjedio. Za nas je to jedno isto dobro iskustvo da razvijamo igrače, ali moramo razmišljati o rezultatu. Sad sam rekao ovoga, igračima u slačionici nije isto izgubiti 2-0 i 3-0. Treba se igra za rezultat i mladi igrači moraju osjetiti taj tu stresnu situaciju i odgovornost u igri. Tako da ponavljam, za nas je ovo putokaz, radom da budemo što bolji, čestitam Osijeku na pobjedi, a mi se okrećemo u četvrtak u utakmici protiv Bayerna u Londonu u finalu International Cupa.